Drugi mjesec zaredom inflacija u Hrvatskoj pada, ali i unatoč tome i dalje među najvišima u eurozoni. Veću inflaciju od nas imaju tek dvije zemlje, a rast cijena u Hrvatskoj predvode energija i usluge. Marina Brcković. Na kasi sve se zbraja, ali kada se podvuče crta, inflacija je nešto niža i iznosi 4,5%, pokazuju podaci Državnog zavoda za statistiku. Ova stopa od 4,5% nije nešto što nas zadovoljava, to moramo odmah na početku istaknuti, međutim trend je jasan. Ono što očekujemo je nastavak pada stope inflacije u narednim mjesecima. Na godišnji rast cijena najviše je utjecala energija, koja je u odnosu na lipanj 2025. porasla 13,2%. Cijene usluga više su 8,1%, dok su hrana, piće i duhan porasli 1,8%. I s takvim rastom među najgorima smo u eurozoni, čiji je prosjek inflacije 2,8%. Višu stopu od nas prema Eurostatu imaju tek Litva i Bugarska iznad 5%. Oporba upozorava. Ovo je prvi, ja mislim, mjesec pad na mjesečnoj razini, dosta značajno usporavanje u maloprodaji. Koliko god oni mogu reći da taj dio hrana ne sudjeluje, znači vjerojatno su i trgovci prepoznali da su došli do krajnjih limita što se tiče povećavanja i prevaljivanja cijena na građane. To što inflacija malo usporava, cijene su i dalje enormne i puno više u odnosu na prosjek Europske unije. Više u odnosu na većinu država članica i bio gospodarski rast Hrvatske, kaže bivši ministar financija i aktualni potpredsjednik Europske investicijske banke. I u tom kontekstu potražnja koja se kreira na tržištu utječe naravno i na cijene. Drago mi je vidjeti da se situacija polako stabilizira, vjerujem da su i mjere vlade itekako bile konstruktivne u tom kontekstu. Unatoč apelu vlade na razumno formiranje cijena, one usluga u turizmu i dalje rastu. Na cijenu tih usluga mi ne možemo utjecati kao vlada. To jednostavno nije moguće i u tom kontekstu vidjet ćemo kako će njihova reakcija na apele koje su imali priliku čuti proteklih mjeseci već od početka godine, čime će rezultirati. Bez obzira na blagi pad inflacije, situacija je i dalje nestabilna, ističe energetski stručnjak Jakić. Tako dokle god ne bude jedne stabilne situacije energenata, to očekujemo najmanje jedan kvartal da bude cijena niža nego što je sada, uz napomenu da cijena je sad nije došla na nivo koji je bila prije 2 godine. Znači, tu je već velika razlika, a to je već dovoljan razlog da inflacija takva kakva je bila do 5%. Znači, zaključak je očekuje se pad inflacije, ali ne tako brzo. Ministar bi bio zadovoljan kada razina inflacije u Republici Hrvatskoj bude oko 2% boda. A vjeruje da će već početkom iduće godine ona biti na razini prosjeka eurozone.